Pozovi na pan, osvježi dan. Pa ima junstvo te bisere i to samo dokaz da ova hrvatska masonerija većina, pogotovo ovi koji su zakutne masonerije, znači nisu priznate, znači divlje lože, da je to ipak jedna treća liga. A i činjenica je, ono iz prošlosti znamo, da je hrvatska masonerija uvijek bila jedna sporedna masonerija. Za razliku, recimo, od srpske masonerije, koja je uvijek daleko više kotirala u tom masonskom svijetu. Znamo da praktički i Srbija je bila jedna praktički stvorena je. Masoni su je stvorili, vođe prvog srpskog ustanka su bili masoni. I tako da oni su uvijek bili engleskoj masoneriji, francuskoj, karta za igru. Znači, Srbi su inače rebetilački faktor. Onome i onda uvijek su bili za ono podkusuravanje i oni su uvijek bili na jednom i ta masonerija uvijek je bila puno jača sa puno jačim likovima i tako dalje nego ova naša. A pričat ćemo o povijesti, ali za početak kruži priča. Po meni nije samo priča, po meni je čak i vrlo, istina, vrlo čvrstim temeljima da je ovaj Čedo Zarez, Čedo Vukić, ovaj Milošević, ovaj Potrčko, Čedo Zarez da je licencu koju je uopće prodao ovome Gabriću, da je ta licenca poništena, znači iz talijanskog orijenta i da je ta licenca nevažeća, a samim time, dakle, njegovi kolege kvazi masoni su dali pare za tu licencu i onda su kasnije dali pare za stupnjevanje koje također nema nikakvog smisla ako licenca nije važeća. Znači, oni uopće zapravo nisu masoni. Jasno. Mi smo imali u povijesti u Hrvatskoj puno tih divljih loža, no međutim, ovo je stvarno karakteristično. Da vidi se da ovdje stvarno pitanje koliko su masoni, koliko su oni svjesni te masonske ovaj, da su to ljudi možda su koje, baš kak je sad se stekla percepcija u svojim cirkusom, da je to kao neka družba nekih sredovječnih ljudi koji nemaju šta radit, neka smiješna muškarac u keceljama. Da, tako je, neki mesari sa batićima, pregaćama i to je ono, to je ono svrha masonerije, da se ono, koji recimo Sotona, on je najjači, da sad malo samo ovaj usporedim, kad se u njega ne vjeruje. Mi smo i od njega danas napravili, evo vidimo ovi karnevali i tak dalje, napravili smo jednog krampusa za nasmijavanje djece. Znači on ne postoji, onda je on najopasniji. Isto je ovo kad se masonerija ovako na ovoj jednoj planimetrijskoj razini, kad se ove priče i ovo naprdanje oko toga, onda jasno da je ona prikrivena. Pogotovo i mnoge knjige koje su kod nas izdavane, kao navod o nekim otkrivenim tajnama, masonerije, masonstvu, bez maske i tako dalje, sve to dolazi do jedne crte. Ono što je uopće poznato, što svako možeš izvući u internetu gdje god javna tajna. Dalje nema ništa. Znači sve da se to jedno zamaskira, da se stvarno iskoska narav masonerije. Ne prepozna. I ova sva pitanja što se sad tu događa među ovima, ko su masoni, štite brat brata, ne mogu biti ovaj, kako ateisti ne mogu biti masoni, a homoseksualci mogu biti, da li masoni mogu biti pripadnici crkve, ko je njihov bog, ali što je Sotona. Ba neka trivialna pitanja. Mislim, ono sve ima jedna, dobro, jesu ona i bitna pitanja, ali ne na ovoj razini. Da, ja.